Klanjao sam, da sam prosjak u ulici tvojoj, bez imena i broja. Sanjao sam, kako dišeš na grudima mojim i šapućeš da si moja. Krajem proteklog mjeseca spot za pjesmu Po ladu, po zaladu, tradicionalna crnogorska pjesma, ovoga puta u ruhu sevdaha ugledao je svjetlost dana. Kada kažemo sevdah, kada kažemo neki moderni način izvođenja jedne sevdalinke koja zaista na nekako drugačiji način budi emocije kod svih nas, onda znate da je riječ o princu sevdaha, bosansko-hercegovačkom umjetniku Božu Vreću. Spot je nastao u prelijepom ambijentu Skadarskog jezera. Kako, na koji način je došao da upravo ovu pjesmu snimi na prelijepom Skadarskom jezeru sa zaista lijepim Crnogorcima i Crnogorkama, upravo će nam reći dragi Božo Vrećo. Božo, dobro jutro i veliki pozdrav za vas iz Podgorice, naravno od cjelokupne jutarnje ekipe. Hvala lijepo, veliki pozdrav vama i vašim gledateljima. Jako mi je drago, s obzirom da je meni jako užurban cijeli ovaj tajming mjeseca decembra, da ne kažem cijele godine. Negdje već privodimo koncu godinu i
poprilično se onako podobro slažu svi ti koncerti i koncertne aktivnosti, ali ne samo to. Tako da sam malo čas zapravo uletio u stan i evo, uspio sam se javiti i jako mi je evo i čast i zadovoljstvo što jesam. Kao što rekoh, iznimna sreća zapravo jeste na mojoj strani, što mogu zahvaliti najprije Bogu, pa onda svim mojim velikim prijateljima, važnim ljudima koji su bili dijelom ovog projekta. I ne samo projekta, nego cijelog koncepta koji se ticao pjesme Po ladu, po zaladu. Kao što i sami znate, ta pjesma jeste pjesma koja se ispjevavala neto prije samog ora, ili neto prije samog tog ašik trenutka između dvoje ljudi koji se vole, a koji možda nisu skupa, nego je samo to jedno sučeljavanje, odnosno ogledavanje ljubavi kao takve. Međutim, negdje ja jesam osoba i jesam biće, artist koji prilazi na potpuno drugačiji način ili možda rasterećeniji način. Vi ste negdje u uvertiri o samoj pjesmi i meni rekli koliko je to avangarda i koliko je to zapravo novitet, odnosno moderna sevdaha. Međutim, ja vam moram nešto reći. Niti jednog trenutka ja nisam htio da oduzmem sevdahu bilo što mu pripada. Ja sam samo htio da mu vratim ono što mu pripada iskonski, praiskonski, korijenski, odnosno da mu vratim tu jednu sakralnu, jednu spiritualnu, jednu mitološku i mitsku notu koja vjerujem da se očituje i siguran sam zapravo da i kroz pjesmu Po ladu i po zaladu na Skadarskom jezeru, na jednoj prekrasnoj lokaciji koja možda do sada nije na pravi način predstavljena u jednom takvom svjetlu. Turistički da, međutim, ja sam htio zaista da priđem potpuno artuozno svemu tome i da kažem da u tom jezeru još uvijek postoji nešto mitološko, da ta mitološka bića čuvaju taj prostor i da vile zaista postoje. I upravo čini se da ovaj spot za ovu našu tradicionalnu pjesmu najbolje pokazuje taj spoj tradicije, mita, tog autentičnog, a onda ste sve to nekako zaokružili. Pa eto, možda će biti ovo malo lokal patriotizam, ali najljepšom nošnjom koja može da postoji, a to jeste crnogorska nošnja. Pa znate kako, zapravo sam sučeljavao i sagledavao sve elemente da negdje budu vrlo kompatibilni, da se negdje jako dobro uklapaju i da to bude onako kockica na kockicu kako bi mogao imati taj jedan mozaik ili vizual onako kako ga ja redateljski sagledavam kroz ovaj vizualni aspekt. Dakle, ne samo što sam joj prišao muzički, aranžmanski, da je da kako obogatim, negdje približim možda i nekim novim generacijama, ali svakako da je sačuvam od zaborava, jer prvi put kad sam je izveo u Crnoj Gori, u Podgorici na koncertima, ljudi su bili zaista onako vrlo, vrlo, vrlo oduševljeni. Negdje je doživjela jednu renesansu, ako mogu tako reći. Ljudi je već dobro poznaju, ali je negdje mahom bila i u nekom zapečku. Tako da, htio sam da ona postane globalna stvar i da negdje ljudi i vani mogu da je očituju, da je sagledavaju, da je upoznaju, da je zavole. Jako puno prijatelja iz evropskih prestonica i svijeta. Ja se sada spremam na australijsku turneju. Ljudi već znaju za pjesmu, ljudi je vole. Dakle, negdje je to puno šira slika. Kao nekoga ko ambasadorski, kulturološki prilazi svemu tome, ja sagledavam da sve što činimo kao artisti mora da ima upravo jednu takvu sponu. Da uvijek djelujemo da se to nešto što mi proizvodimo i što stvaramo i sa čime se suživljavamo mora da bude impuls nečeg dobrog, nečeg važnog, nečeg što će biti poruka sa ovog našeg podneblja, koliko smo vrijedni, koliko zapravo možemo i koliko tek treba da toga stasa. Ovaj spot i sami akteri u spotu su dokazali da je Crna Gora lijepa, ujedno mala zemlja. Na Skadarskom jezeru ste zaista okupili ljude od Kolašina, Nikšića, Cetinja, Podgorice, svi na jednom mjestu. Pa da, to su zaista sjajni, evo, moram reći, prijatelji,
Sandra, Ivan, Vlatko, Boban, Luka, Aleks, dakle evo sigurno ću nekoga, Igor, naš Lađar, dakle to je plejada ljudi koji su zaista pomogli da cijeli taj projekat zaživi. U toku dva dana moj sjajni prijatelj Indir Merhanović, koji je sve to snimio onako po mojoj zamisli kako sam ja to izmaštao, cijela ta metamorfnost koju sam ja prišao kroz tu pjesmu, jer mi je fenomenalno bilo da u toj sintagmi pjesme, u toj esenciji pjesme se pojavljuje taj gavran. Pa taj gavran ne samo da je najmudrija ptica, nego je negdje i predstavnik i vrlo, vrlo, vrlo korespondentan sa crnogorskim življem, sa tim tlom. Mnogo više nego sokol. Ja smatram da je to ptica koja očituje i mudrost, i stamenost, i postojanost, i hrabrost, i dovitljivost. Negdje taj gavran jeste zapravo mitološko biće koje se uvijek vezuje za junaka. Upravo zbog toga je ta mitološka sfera i ta jedna korespondencija sa čovjekom gavranom kao takvim i ta metamorfnost u pjesmi koju sam umetnuo i koju sam prikazao jeste zaista samo na očigled jednog velikog hvalospjeva, nikako da bilo što oduzme. Malo će se rekli vezano za nošnje Crne Gore, ja se moram u potpunosti složiti da su fenomenalne, da su jedinstvene, posebne, ali znate što, ja bih rekao da ma gdje da otputujete, vi pronalazite ljepotu u tom narodu, u tom području, u tom običajnom, u tom tradicionalnom, tako da neću reći, evo, da bilo kako glorificiram ikoga, reći ću samo da onaj ko prodire duboko u ono kulturološko, nematerijalno, kao što jesam i kao što arhiviram i prilazim svemu tome sa jednom dozom velikog strahopoštovanja i ljubavi, ja moram da cijenim sve to lijepo što jeste i da prikažem sve lijepo što jeste. Ono što jeste negdje obilježilo ovaj muzički segment, pored brojnih nastupa, fantastičnih pjesama, spotova, svega onoga što radi Božo Vrećo, jeste, a i moramo se malo osvrnuti na zaista interesantan, fantastičan i dobro posjećen koncert na Cetinju, gdje je publika do posljednjeg refrena pjevala sa vama. Kada vas možemo ponovo očekivati u Crnoj Gori? Pa znate što, ja sam sad u pregovorima samo za datumski okvir. Dakle, već je sigurno da ću doći i već je sigurno da će to biti pa najmanje 4 ili 5 koncerata u Crnoj Gori iduće godine. Tradicionalno 2 podgorička koncerta. Vjerujem da će se iskristalisati i taj Nikšićki festivalski koncert. Vjerujem da ću ponovno doći u Voljeno Cetinje. Dakle, cijela Crna Gora je negdje kao na dlanu i zapravo samo se otvaraju svjetonazori i mogućnosti. Ja ću vrlo rado i sa svim srcem opet doći. Božo, veliko vam hvala na izdvojenom vremenu. Puno uspjeha kada su dalje muzički projekti u pitanju. I hajde, za neko naše naredno druženje koje sam, sigurna sam, bit će ovdje kod nas u studiju, pa da razmislite koji bi to bio crnogorski umjetnik za kojim biste možda htjeli napraviti neki duet i možda neku staru, tradicionalnu crnogorsku pjesmu možda ponovo obojiti nekim modernim zvukom sevdaha. Još jednom, veliko vam hvala i naravno, srećni vam predstojeći praznici. Hvala najljepše, sve najljepše i vama i samo puno zdravlja jer sve drugo već imate. Hvala puno. Oj, djevojko, zlato moje,